Dobro vam jutro. Evo, iz pomalo oblačnog Zadra, naime vrijeme ovih dana i nije baš neko, ali vjerujem da ono nije razlog što neki Zadrani iseljavaju. Nije to slučaj samo ovdje, nažalost, u ovim kriznim vremenima mnogi traže bolju budućnost vani, a prema podacima koji su se ovih dana pojavili, više od 3% žitelja Zadarske županije odjavljeno je s ovog područja. Međutim, naravno, dobar dio te brojke zaslužuje tu provedba zakona o prebivalištu da ne bi sve to izgledalo tako strašno. A možda će neke zadržati dugo očekivano osnivanje ogranka HDZ-a. Ne radi se o stranci, već o hrvatskoj disko zajednici. Veliku zabavu pripremaju u subotu i na nju su svi pozvani. A ovog vikenda je još jedno vrlo zanimljivo događanje u našoj županiji. Radi se o velikom tuna festivalu, naravno u najribarskijoj županiji u Hrvatskoj, i na tom festivalu sudjelovat će velik broj gostiju iz dalekoistočnih zemalja, a pripremat će se i suši kojeg će svi prolaznici moći degustirati. A kao i svake godine u siječnju, i ove se godine obilježava obljetnica vojno-redarstvene akcije Maslenica. Središnji dan je obilježavanja je danas, iako koja je zapravo akcija počela sutra, to obilježavanje traje cijeli tjedan, a jednu crticu donijela je naša kolegica Žana Ljuština. Dvadesetpetogodišnji Anđelko iz Pule ovu memorijalnu utrku trči četvrti put. Kaže, nije lako, ipak puno lakše nego li je bilo njegovom ocu koji je 1993. godine baš ovdje poginuo. Ajmo reći da je to jedna dosta zahtjevna utrka i na taj način nekako barem taj dio tereta pokušavam proživiti na taj način za one koji nisu više sa nama. Među najstarijim trkačima je ovaj 64-godišnji maratonac iz Zadra. Mora se sititi, moramo, kad na sve druge trke idemo, moramo na ovu doći. Da se ne zaboravi, naziv je utrke koja se trči već 11 godina. Ove se godine okupio rekordan broj trkača, njih 70 iz cijele Hrvatske i BiH. Velik broj sudionika akcije Maslenica danas su trči i nekako se prisjeća tih sretnih i veselih dana kad smo bili ponosni na prvu našu veliku pobjedu u Domovinskom ratu. Prvi put trkačima su se pridružili policajci, članovi biciklističke sekcije. Odati počast našim poginulim braniteljima, ne samo u akciji Maslenica, nego u Domovinskom ratu. Dio nas isto sudionici smo Domovinskog rata, eto to je razlog zbog čega smo tu. 17 km staze od staroga Masleničkog mosta preko Postedarja do Novigrada najbrži su pretrčali za oko sat vremena. No puno važnije od postignutih vremena jest održati sjećanje na akciju kojom su oslobođeni Zadarsko zaleđe, Masleničko ždrilo i zračna baza Zemunik. Toliko iz Zadra za ovo javljanje. Do sljedećeg. Veliki pozdrav!